Evo, liječnica je zaprimljena u našem hitnom bolničkom prijemu jučer u kasnim popodnevnim satima sa više ozljeda ubodnih i porezotina, uglavnom po rukama, vratu, gornjem dijelu tijela. Liječnica je stabilizirana i u večernjim satima je obavljen operativni zahvat. Liječnica je stabilno i ozljede koje je dobila nisu opasne po život. Mm-hmm. Je bio komplicirani operativni zahvat, o čemu se radilo? Pa, u razgovoru nakon sa liječnikom operaterom imam informacije da nije bio ozbiljan zahvat. Mm-hmm. Neki mediji kažu da je operativni zahvat trajao par sati, je li to ima? Nemam točnu informaciju, par sati, može biti više od sata, ali da. Je li liječnica sada prisebna? Liječnica je, informaciju koju imam, prisebna, dobro je, stabilno je. Uh-huh. Kažete ima ozljede po rukama, je li on to riječ o samoobrani, zna li se išta više o samom napadu? Pa, osobno detalje ne znam, možemo pretpostaviti da je to bilo u samoobrani. Znali se koliko će biti zapravo bolnici? Ne znam točnu informaciju, vidjet ćemo naravno kako bude razvoj cijelog stanja i sukladno tome ćemo ju i otpustiti onda kada bude situacija za to. Liječnica nije zaposlenik Opće bolnice Virovitica. Ona je svojevremeno radila u Općoj bolnici Virovitica, međutim sada radi trenutno u jednoj drugoj zdravstvenoj ustanovi, a ovdje ima i privatnu praksu u gradu Virovitici. I tamo se to koliko informaciju imam, znači iz medija, to se dogodilo upravo u privatnoj ordinaciji. A što se tiče pacijentice koja je napala, je li možda bilo razgovora da bi ona došla na neko vještačenje ili razgovor, ili o tome nije bilo? Nemam tu informaciju.